Tekvando klub Banija Pandas već tradicionalno organizira klubsku priredbu za sve svoje članove u osnovnoj školi Banija. U jutarnjem dijelu druženja održan je ispit za stjecanje učeničkih pojaseva, dok je u popodnevnom dijelu održano natjecanje u kiku i u borbama. Najljepše iznenađenje svakako je bio posjet djeda Božićnjaka, koji je sve mlade sudionike darovao slatkim poklonima iznenađenja. Najmlađim sportašima podijeljene su diplome za položene ispite, a najuspješniji u sportskom borbenom dijelu nagrađeni su medaljama. Organiziramo završni turnir, Božićni Panda skup. Nastupili su na tom turniru svi naši članovi kluba u svim selekcijama. Tu je trenutno oko 100 naših članova. Ovo je jedna velika priredba koju organiziramo na kraju godine. Iako su se svi mališani veselili sjajnim medaljama i novoosvojenim pojasevima, najveće oduševljenje ipak je izazvao gost iznenađenja. Tradicionalno dolazi Božićnjak, djed Božićnjak koji je podijelio darove svoje djeci. I evo ga, sva djeca su vrlo zadovoljna sa svojim postignućima koje su postigli na ovom turniru. U večernjem dijelu programa održana je redovna godišnja skupština kluba koju je vodio predsjednik kluba Branko Trbojević. Najzanimljivija točka bilo je proglašenje najuspješnijih sportaša kluba. Za najbolju mlađu kadetkinju izabrana je Kijara Ilić, a za najboljeg mlađeg kadeta Lucio Matuzić. Najuspješniji kadeti su Gabriela Fehervari i Petar Fičko, a u kategoriji juniorke i seniorke najbolje rezultate je u ovoj godini ostvarila Kristina Čerina. Luka Mlinac proglašen je najboljim seniorom, dok je najbolji sportaš po ranglisti kluba Adriano Keta.